Hvala svima što ste došli na današnju konferenciju za medije. Danas bismo zapravo htjeli komentirati prijedloge vlade, odnosno Državnog ureda za mlade i demografiju, vezano uz temu subvencije cijene najma. Isto tako bismo htjeli predložiti neke druge politike koje bi mogle i utjecati na trenutnu krizu cijene najma, ali i dugoročno stabilizirati stambeno tržište u Hrvatskoj. Kao što znate, mi se kao platforma od samog osnivanja bavimo stambenom politikom kao osnovnom socijalnom politikom i ključnim problemom s kojim se suočavaju građani danas. U tom smislu smatramo da je evo, dobro da je konačno vlada pokazala da kriza stambenog tržišta itekako postoji i zapravo je nevjerojatno da već dugi niz godina nemamo nikakve mjere na državnoj razini, nikakve sustavne mjere kako bi se ova kriza u principu riješila. Međutim, ono što nije dobro je da se opet još jednom ide samo isključivo u novčane transfere, u kratkoročne i u vatrogasne mjere koje zapravo dugoročno ne mogu napraviti nikakve značajne promjene na tržištu najma stanova, a ne samo to, nego ukoliko se koriste kao dugoročne mjere, mogu imati kontraefekt, odnosno dovesti do dodatnog rasta cijena. S jedne strane, naravno, nama je sasvim jasno da u situaciji inflacije i u situaciji velikog rasta cijena na tržištu, pa tako i cijena najma, je apsolutno nužno kreirati socijalne mjere, dakle govorim socijalne i krizne mjere za građane, i to ne samo za mlade obitelji, iako su one naravno isključivo pogođene ovom situacijom na tržištu najma stanova, već naravno i za druge pogođene skupine ovom krizom, kao što su recimo, kao što sami znate, primjerice samci koji su izrazito pogođeni velikim rastom cijena na tržištu stanova. Dakle, ukoliko se radi o jednokratnoj mjeri, to treba biti socijalna mjera, dobro kreirana prema ciljanim skupinama. To nije mjera stambene politike, nego zapravo je to mjera populaciji koja je najugroženija. Dakle, kao što smo rekli, i mlade osobe, samci itd. Međutim, ono što je nama problem je ukoliko se ova mjera dugoročno koristi, dakle, ona bi mogla dovesti do rasta cijena, kao što je bio slučaj s APN-om, na što su upozorili prethodno bili, ako se sjećate, i HNB i ekonomski stručnjaci, a sada vidimo zapravo i da mnogi upozoravaju upravo da bi se isto moglo dogoditi i s ovom mjerom. Da ne kažem, ako se ta mjera koristi zapravo dugoročno, takvi novčani transferi mogu dodatno pojačati inflaciju. Ono što mi smatramo da je temeljni problem je da novčani transferi ne mogu riješiti problem zapravo krize, stambene krize, niti da se to može riješiti samo subvencioniranjem, dakle, kredita kao što je slučaj u APN-u ili subvencioniranjem najma kao što su sada neke najave. Odnosno, ti kratkoročni novčani transferi ne vode nikuda ako se ne stabilizira dakle stambeno tržište. I to bi se moglo raditi kroz nekoliko načina i mi mislimo zapravo da vlada može djelovati i na drugačiji način da bi dugoročno promijenila perspektivu na stambenom tržištu. Prvo, kao što znamo, znamo da se zapravo najam stanova i dalje velikim dijelom ne prijavljuje i to je dugoročni problem po kojem se isto tako ništa značajno nije napravilo. Mi predlažemo da se uvedu porezne olakšice, dakle, za podstanare, kako bi se tim poreznim olakšicama potaknulo da se prijavljuju stanovi, da se rade, dakle, formalni ugovori i da se na taj način potiče regulacija tržišta najma. Drugo što smatramo je da je potrebno izmijeniti Zakon o najmu stanova. Taj zakon je danas potpuno zastario, radio se u potpuno drugom kontekstu i prema njemu su zapravo podstanari izrazito slabo zaštićeni. Dakle, smatramo da je potrebno bolje regulirati odnose između najmodavca i najmoprimca u tom zakonu, pa tako i način na koji se reguliraju cijene najma, odnosno kako one mogu rasti, to jest da se osigura, dakle, stabilnost cijena tijekom najma.
Danas, kao što znamo, imamo divlji zapad na tržištu najma, nikakvu primjerice kontrolu deložacije, imamo činjenicu da vlasnici odlučuju za vrijeme sezone izbaciti zapravo podstanare i nije pretjerano reći da je naše zapravo tržište najma brutalno i to je nešto što se zaista mora promijeniti i zakonom, a onda dodatno naravno i inspekcijama. Osim boljeg zakonskog okvira, dugoročno ono što govorimo je da treba graditi stanove za najam. Mi već dugo upozoravamo da je promašena politika subvencioniranja stambenih kredita preko APN-a i da zapravo stotine miliona kuna s jedne strane odlaze kao profit banaka, a cijena nekretnina upravo umjetno rastu baš zbog tog subvencioniranja i rekli smo već da su na to upozorili i europske institucije i HNB. Umjesto toga mi predlažemo da se javni novac iskoristi na pravi način i da se zaista umjesto APN-a ulaže u izgradnju javnih stanova. I na kraju ono što treba reći je da država isto tako ima veliki stambeni fond, još uvijek nemamo zapravo registar državne imovine, nemamo zapravo dojam koliko je to i to je nešto na čemu se isto hitno treba raditi i zapravo bi se trebalo uložiti u program priuštivog stanovanja. Država bi trebala uložiti u taj program zajedno naravno sa jedinicama lokalne samouprave gdje bi se trebalo targetirati da se stanovi grade ne za prodaju već za dugoročni najam kako bi se i to naravno po cijenama nižih od tržišnih kako bi se zapravo stabiliziralo, kako bi se zapravo stabilizirale cijene. Država naravno može raditi i na otkupu najma stanova, dakle ne samo na vlastitoj izgradnji, nego i na otkupu, kako bi još jednom povećala taj stambeni fond i kako bi pomogla jedinicama lokalne samouprave. Dakle, to bi bili neki od naših prijedloga koje već zapravo sad dugo govorimo i ono što je poanta priče je da se ne može ići zapravo vrlo nasumično, rekla bih, i u sklopu predizbornih obećanja samo na novčane transfere. Dakle, koncentriramo se na novčane transfere, a dugoročne politike koje bi trebale stabilizirati tržište najma već godinama se ne događaju. I to je ono što je temeljni problem i ono što mi zapravo tražimo da se konačno krene raditi. Evo, hvala, sad će kolega.